Pokazati najljepši vez na uskrsnoj košarici nekada je bila stvar prestiža. Za mnoge domaćice tako je i danas, baš na Uskrs. Kako je to izgledalo nekada, kako danas, na izložbi rukotvorina pokazale su članice udruge Smiljak iz Oprisavaca. Ovdje se išlo isključivo krpani motivi, a za iduću izložbu smo rekli da ćemo ono sa križićem rađene motive izložiti. Postav je spoj starog i novog. Tu su salvetice stare i 100 godina. Ovdje vidite da su ovdje izrađeni ovi cvjetići kao i na ovoj salvetici. Međutim, imamo i novije salvetice isto sa takvim izrađenim cvjetićima na samom platnu. Osim salvetica, izložbu čine i druge rukotvorine, poput tradicionalnih peškira koji su kroz povijest uvijek imali neku simboliku. Ovdje na prozorima vidite peškire koje su zaista starije osobe radile, a djevojka je nosila prilikom udaje jer je sobica morala biti puna ruva i svega što treba u svakodnevnoj uporabi. Ukrasni i uporabni predmeti, vezani jastučići, stolnjaci, dijelovi narodnih nošnji, sve originalno i unikatno. Svaki komad djeluje vrijednih oprisavačkih žena. Na inicijativu novog župnika velečasnog Darka Tvrdojevića izložbu su s isto toliko ljubavi postavile članice udruge. Svako je važno da je to lijepo bijelo, uštirkano, da on odiše njezinim rukama, jel? I sigurno da su jako, jako ponosne i marljive i rado svoje izlože. A sve što su izložile razgledali su brojni mještani Oprisavaca i susjednih sela. Što se sve nalazi na izložbi, zanimalo je i one najmanje. Kada nosimo ovu nošnju, kako smo rekli? Za prvu pričest. I od davnina je običaj kod nas u župi da nosimo nošnju za prvu pričest. Tako, ovo je ženska narodna nošnja, ali nose i naši dečki ove godine, jel tako? Moja baka ima narodnu nošnju za mog bratića i za mog brata i za mene. Što je ovdje sve izloženo? Što vidiš na ovoj izložbi? Milja, košarice, obojana jaja i nošnje. Evo što ti se najviše sviđa na ovoj izložbi? Nošnja. Lijepo je, svega ima. Ima puno šarenih jaja. Važno je s generacijama da oni sami shvate da to očuvaju, da to ne ode u zaborav. To je najvažnije da i oni znaju što je vrijednost tog ručnog rada, a ne samo da bude u našim ormarima. Osnovali smo se s ciljem njegovanja tradicije našeg kraja, ciljem okupljanja i druženja, djelovanja na kulturnom polju u našoj općini. Autorice su nekoliko izložbi rukotvorina, a rado djeluju i humanitarno. Svu djecu na sam Uskrs darivale su pisanicama i najavile novu izložbu, kojom će, nadaju se, zainteresirati i mlađe generacije za bavljenje tradicijskim rukotvorinama, sve s ciljem očuvanja kulturnog nasljeđa.